neovisno o, o Jarunu, ali jesu li kad ono veslali u nekakvim, u nekakvim takvim vodama da vam je bilo muka što ste uopće, što ste uopće na, uh, jesmo, jesmo, na polju yes, <laughs> i pa se bojite upasto unutra uopće? Pa evo u Riju je bilo ono jezero jako strašno prljavo i bilo je ono upozoravali su nas nemojte slučajno ono pit pa su čak smo neke reprezentacije su boce stavili u vreće da im ne bi jel, dosta šprica kad pa ti dođe na bocu ali mislim, vjerojatno od male količine ništa ne bude, jer kako šprica meni često i usta upadne, ne možeš ti to kontrolirati, mm -hmm. sve je bilo ok. To je recimo u Pizi meni ostalo, tamo smo na pripreme išli, ima jedan kanal između Pize i Livorna i ono isto stvarno prljava i ružna voda. Baš da ono ne bih htio prvornicu i upast mm -hmm. unutra, ali... Događa se je, to. Prošli smo, prošli smo puno toga, i žutih, i svakakvih voda. Mm. Kad I jako bi... lijepih i jako ružnih. <laughs> uh, dobro, prepostavljam da sad, da, da, odavno nema takvih problema, ali vjerojatno na, na početku kad ste se počeli time baviti, bilo je jako puno i prevrtanja i padanja, <laughs> padanja u vodu. Koliko je zapravo je. to uobičajeno na nekakvim vrhunskim razinama? Je li se ikad događa, uh, makar na treninzima? Ne nužno mm. vama, ali možda kolegama. Pa evo dogodilo se na svjetskom prvenstvu jednom veslaču, ovaj, da, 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 udario je, znači, malo mu je pobjegao pravac, udario je veslom u bovu mm. i kak je udario onda se zna dogoditi, jednostavno je, ono, kak si utrci, udariš u bovu i sad kak ćeš završiti, ono, koliko ćeš sreći ima, to nije baš imao sreći, samo se okrenuo na ono, drugu stranu, tako da se prevrnuo, dogodilo se jednoj posadi čak i u u Tokiju na olimpijskim igrama i to vrhunskoj posadi koja je bila kandidat za medalju. Isto je palo mu veslo, ono uhvatio kak mi zovemo raka, znači otišao veslo pod vodu i uspili se okrenuti. <laughs> Tako da ima slučajeva, ali naravno u vrhunskom sportu nije često. Ovaj. Pa reko bi čak i kod djece, nije toliko jer oni uče malo u ovim širim čamcima mm. i onda kad već dođu u manji čamac nije da, nije da to ima toliko puno prevrtanja. De, de. Tako mi smo se par puta u životu okrenuli. Ja sam zadnji put prije četiri, pet godina. to je dosta nedavno, jel sam već ono... Mm -hmm. Mislim, negdje iza Rija, 2017. ili 2018. Bio sam u Skifu i neko ubrzanje sam radio, isto sam raka uhvatio, i jednostavno prevrnuo se. Tako da se može dogoditi.